Danas mnogi govore engleski jezik, međutim, rijetki ga govore sa književnom i formalnom čistotom. Stoga sam se ja odlučila ući u taj krug rijetkih. Iako me moj fakultet sprema za poziv prevodioca, on otvara i mnoge druge mogućnosti, jer odlično poznavanje engleskog jezika je danas ulaznica za mnoga vrata. U svoje slobodno vrijeme bavim se modnim dizajnom i pisanjem, ali je to još uvijek u nekomercijalne svrhe. Ipak, nadam se da ću jednog skorijeg dana, kada napišem svoju prvu knjigu, biti ujedno i njen najbolji prevodilac.